Čuli ste, mnogi će htjeti ući, ali neće moći. To znači da nije dovoljno što neko želi u raj. U prijevodu nije dovoljno što on kaže da vjeruje i onako uljuljano ide, raj svakako je tu, Otac nebeski je svakako moj stvoritelj, ja sam njegovo dijete i mogu ja biti bezbrižan. Ovo nas poziva da se trgnemo i da se ozbiljno zamislimo. Jeste li vi primijetili ove što ih Isus naziva zlotvorima? Pa kako, Gospodine, mi smo s tobom jeli, pili? Kako nas ne znaš? To su isti oni koji su se smijali, Isusa pozdravljali, kako si, jesi li dobro? Ali ništa dalje od toga. I oni misle to je dovoljno. Prijateljstvo su sklopili s Isusom. To su stvari oni ljudi bez ikakvog karaktera, bez ikakvog osjećaja, uljuljani, šta ih briga. To su oni za koje Isus je rekao da su bljutavi, da ste vrući ili hladni, da se probavite, ali ono u sredini bljutavo. Ni za što ne služi nego da se ispljune. To su oni ljudi koji niti karaktera imaju, niti obraza imaju, niti imaju svoga ja, niti imaju svoje razmišljanje. Za njih je najopasnije, jer su oni sigurni da će u raj, ali će se bome opeći, ko niko. Oni zli, pogani, oni računaju da će biti izbačeni. Mora se i dobro dogoditi, ali ovi su sigurni toliko u sebe da njima Bog ne treba. I mislim da su najugroženija vrsta. Oni koji, kako treba, kako si učitelju, kad je takva situacija da ga treba pozdraviti. A kad ga treba pljuvati na Kalvariji, i to će oni uraditi. I ovako i inako. Tog se čuvati. To je onaj farizejski kvasac na kojeg je Isus pozvao da ga se čuvamo i da ga se pazimo. I za mene i za tebe vridi ono što je Isus rekao. Ako misliš da stojiš, pazi da ne padneš. Vi znate da ima onih koji sebe još za života smještaju u raj, a svoje prijatelje koji su preminuli, jer mogu, već ih smještaju i smjestili su ih u raj i druge prisiljavaju da ih časte kao one koji su u raju. Kamo sreće da su u pravu, jer Božje dijete se raduje svakoj duši u raj koja ulazi. Ali bojim se da je to samo vražja zamka prema ovome na što Isus upozorava i govori. Nemoj biti nikada 100% siguran. I najsvetiji ljudi umirali su u uvjerenju da su grešni. Samo demonska djeca su uvjerena da dobro će proći. Oni mogu. Mogu, ali ne dokle hoće. I zato ove Isusove riječi upozoravaju. Nije lako u nebo. I svi koji vas uvjeravaju kako će se svi spasiti, ne mnogi, nego oni garantiraju da će se svi spasiti. Usprkos ovome što Isus kaže da će ih se malo spasiti. Čuvajte se toga nauka. Čuvajte se takvih. Takvi su sebe smjestili u raj, a daleko su od njega. I meni i tebi vrijedi pravilo. Stalno budi budan i stalno strahuj za spasenje. Dok strahuješ,
dotle se i paziš. Kad prestaneš strahovat, tada bi se zlo moglo dogoditi. Dakle, oprezno i nemoj nikada misliti 100% da si tamo, u raju. Ja shvaćam Isusa i shvaćam ove koje je on nazvao zlotvori, one ljude oko njega. Učitelju, kako si, šta si? Je li dobro, šta ima? I sve im je na tome. I računaju čim se lipo upita, ovako, onako, sve je u redu. Oni zaboravljaju da učitelj proniče u srce, u duše, bubrege, da vidi, da pamti i jučer, i danas, i sutra, i prije 20 godina, i prije 30 godina šta je bilo, šta je ko rekao. Oni misle, ako su oni zaboravili da se to zaboravlja, ništa se ne zaboravlja. Pretvaranje nikada neće imati ploda nebeskoga. Oni koji se pretvaraju, prevrću, to je samo demonsko. Sin tame se pretvara u sina svjetla. Sin svjetla nikad se neće pretvarati u sina tame. Što će mu to? Karakterni ljudi nikad neće ostati bez karaktera. Samo će bezkarakterni glumiti da su karakterni. I to su ta pravila. I da ne dužim i ne gnjavim ni vas ni sebe, ukratko. Moramo se zamisliti. Ovo su ozbiljne Isove riječi i niko od smrtnika ne može biti siguran da je već u raju, premda hoda ovim svijetom. I pogotovo ne može reći kako je netko u raju, jer nije on gospodar koji otvara i zatvara vrata. On može slaviti časti svoga. Nađi najvećeg ateistu, pa pitaj o njegovoj majci ateistkinji, pa ćeš vidjeti, isto će pričati koji najpobožniji vjernik o najpobožnijoj svojoj majci. Niko neće o svome loše razmišljati. I on misli da je njegova u boljem svjetlu nego ovoga pobožnoga. A kako stvari stoje, razbori čovjek zna, ovako kako Isus kaže. Zato budimo budni i budimo oprezni. Amen.